Korupcija u Bosni i Hercegovini svake sekunde proguta 47 maraka, izračunali su u antikorupcijskoj mreži u BiH akauntu. U protekle dvije godine tako je korupcija pojela više od 3 milijarde maraka. Zato je važno prijavljivati korupciju, a građani mogu biti ohrabreni činjenicom kako će na usluzi imati pravni tim u akauntu ukoliko se na to odluče. Znači, jer mi smo svjesni da samim tim što nekome date pravnu pouku, znači što mu date neki savjet što treba da uradi, on neće moći puno raditi jer ovdje je potrebno da ipak jedna šira, neki širi front izvrši pritisak. I vjerujte, to se pokazalo jako efikasnim. Tamo gdje su ljudi pokušavali, koji prijave korupciju, koji su pokušavali da riješe niz načina svoj problem, onog momenta kada je stigao dopis u kojem stoji da je to, iza toga stoji antikorupcijska mreža sa 150 organizacija koje čine tu mrežu, automatski su dolazili odgovori. Znači, sve ono što su ljudi čekali godinama, sada je pod pritiskom akaunta, ja ne govorim da je to zasluga akaunta, ali očito oni koji obavljaju funkcije su već shvatili da građani nemaju taj mehanizam da izvrše kvalitetan pritisak i još uvijek se boje nevladnih organizacija i boje se javnosti, boje se medija koji će sutra objaviti te neregularnosti koje su oni počinili. Voditeljica pravnog tima akaunta Branka Inić istaknula je kako se još uvijek u BiH društvu ne osjeti osviještenost građana kako trebaju prijavljivati korupciju, ali to je najvjerojatnije i straha kako će njihova obitelj imati problema ili će ostati bez posla ili nešto treće. Korupcija je postala toliko moćno nezajažljiva, a Inić je to potkrijepila primjerom korupcije u obrazovnom sustavu u Zeničko-dobojskom kantonu. Mi imamo slučaj iz Zeničko-dobojskog kantona u kome se nastavni planovi i programi mijenjaju suprotno zakonu u školama, ali pred objavljivanje konkursa, jer je unaprijed određen kandidat koji treba da bude primljen, ne ispunjava uslove po tom nastavnom planu i programu i onda u toj situaciji se mijenja nastavni plan i program čime koji derogira faktički zakon o školama. Razgovori koji smo vodili ispred akaunta i sa ministrom Zeničko-dobojskog kantona naravno nisu urodili plodom i oni i dalje nastavljaju jer nema krivične prijave protiv odgovornih lica koji su u stvari to uradili. Očito da se radi o jednoj nezakonitosti koja ima elemente korupcije. Julijana Tičinović, prijaviteljica korupcije i arhitektica iz Livna, naglasila je kako se već 3 godine bori dokazati ono što je očigledno, a to je da je tamošnji općinski načelnik bez ikakvog tendera dodijelio općinsko zemljište komu je on htio. Uputili smo znači žalbu na općinsko vijeće, poslije toga smo uputili na ured za razmatranje žalbe koji je rekao isto da je načelnik kako je postupio da je to ispravno, da je naša žalba je odbijena. Nakon toga smo išli na sud Bosne i Hercegovine koji je također žalbu odbio i onda je osnovan u tom periodu akont. Ja sam se pridružila odmah znači kao akontu. Mislim da je ovo odlična i fantastična organizacija i pokret ili kako već nazivamo. I nakon toga kad se akont uključio i kad je dopis recimo kad smo predali dalje na apelacijono vijeće suda Bosne i Hercegovine žalbu, znači to je krajnja distanca, do sada smo mi uvijek, znači nismo bili u pravu od svih institucija, kad se akont uključio i kad je poslao da se, znači da apelacijono vijeće suda BiH da neka odgovori, znači pozitivno ili negativno u našem slučaju, ali da se očituje, znači jer je protecalo je vrijeme, nije bilo, znači nisu se oglasili bili. I nakon toga u roku od 10 dana je stigao je odgovor da je naša žalba uvažena, da smo mi potpuno u pravu, sve ono što smo tvrdila, borba je ta trajala 3,5 godine. Da se ponište sve odluke, znači koje su donesene prije, znači kroz ove 3,5 godine što su znači prošle. I naredba je znači od apelacijonog vijeća suda BiH, znači da to ukrene u realizaciju, znači ova presuda, to je dalje sišlo znači na ured za razmatranje žalbe. Ured za razmatranje žalbe je poslao na sud BiH i sad je to trenutno na sudu Bosne i Hercegovine, znači da to uđe u realizaciju, stvarno da se provede ta
odluka. Na konferenciji za novinare predstavljena su još dva odvjetnika, Predrag Ristić i Nebojša Milanović, koji uz Branku Inić čine pravni tim Akaunt Prešej.